Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobro došli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti Ivicu Rebića, župnika velečasnog župe pohođenja Blažene Djevice Marije iz Vrbice. Dobro vam večer. Dobro večer. Hvala vam lijepa na pozivu. Evo i rado bih nešto rekao o temi o kojoj smo se dogovorili, a to su svi sveti, odnosno dušni dan ili uopće slavlje kršćanskih svetkovina kojima smo pomalo dali nekakvo simbolično značenje, iako oni imaju svoju težinu, naravno. Naravno, drago mi da i o tome progovorimo upravo na današnji dan, jer evo prvog dana studenog slavimo svetkovinu svih svetih. Što konkretno svetkovina svih svetih znači za katoličku crkvu, što konkretno evo i za vas, a naravno i za sve vjernike? Pa evo, ja bih počeo govoriti o toj svetkovini kao jednom sjećanju na drage osobe koje su shvatile Isusovu poruku sa gore ili sa govora na gori, blaženi, blagoslovljeni i tako dalje. Kažu da svetost nije savršenost ili bezgrešnost, nego je, kažu, svetost jedna težnja ili želja biti u jednom trajnom prijateljstvu s Bogom, a samim time i s ljudima. A svetkovina svih svetih ima svoje porijeklo, kao i mnogi kršćanski blagdani, katolički blagdani, jel tako, i utemeljena je na određenim biblijskim tekstovima, tradiciji, crkve, vjerovanju i tako dalje. Ja ću malo možda kasnije reći nešto baš upravo o tome, o vjerovanju naroda. Možda bismo mi mogli to protumačiti kao nekakav primitivni izražaj religije, ali tako dalje, ili religioznosti, ili svjedočenja vjere, tako dalje. Ali to je snažna tradicija. U crkvi se glas naroda jako dobro poštuje i cijeni i voli. Svetkovina svih svetih je blagdan sjećanja, ali molitvenog sjećanja, molitvenog zajedništva sa svima onima koji su ispred nas, kako mi to kažemo, otišli gledati Božje lice. Mi vjerujemo to u zajedništvo svetih, je li tako? Na koncu, i crkva je zajednica svetih. Iako su ljudi, ali su sveti, je li tako? Po sakramentu Svetoga Krsta oslobođeni smo grijeha, oslobođeni smo neprijateljstva prema Bogu, je li tako? A onda sam tim i neprijateljstva prema ljudima, je li da? Ja neću ići tako daleko, pa sada govorim o sakramentima, ali u svakom slučaju ti naši hodočasnici, ja bih tako možda nazvao, prema Bogu, žele jednostavno zajedništvo i zajedno sjesti za vječnu Euharistiju. Pojam zajedništva se ostvarno različite načine kroz crkvu. Naprimjer, recimo, onaj uzdah pogana. Ah, vidi kako su u zajedništvu, kako se ljube, kako su, jel tako, sve im je zajedničko. Tu se ne misli samo na ona dobra materijalna, nego na dobra koja izviru iz samoga Krista, koja je sama dobrota, tako, jel da, i nježnost, rekli bismo, ta dobra, a to su sakramenti. Ali zanimljivo je što, evo, ja sjećam prije par godina kada mi je bio prijatelj iz Engleske, rođeni Englez, roditelji Englezi i tako dalje, i upravo se potrefilo to da je bio u Hrvatskoj u vrijeme blagdana svih svetih, pa onda smo išli na groblje, on je bio onako šokiran kako mi pohodimo groblja u toj mjeri, kako se mi zapravo sjećamo svojih baka, svojih djedova, svojih prijatelja. Ugodno je bio iznenađen, ali kaže meni, ja u Engleskoj nisam baš navikao na takvu stvar. Zapravo, koliko smo mi upravo i rimokatolici posebni po poštivanju svih onih kojih više nema. Jer mi zapravo znamo da nismo došli ni od koga, nego imamo nekakvo svoje porijeklo, imamo ljude koji su nas odgajali, hranili, s kojima smo se družili, slavili krštenje djece, krizmu, svetu pričast i tako dalje. Ma evo, ja bih se mogao nadovezati na vašu misao da smo mi narod koji ima snažnu tradiciju, dakle katoličku tradiciju, tako, ili ima katoličku tradiciju. Vidite ovo sada, posjet grobovima ili grobljima u kršćanskoj tradiciji ima jednu snažnu ulogu, odnosno značenje. Naime, nekada su se ugledni, rekli bismo, pokojnici sahranjivali na posebnim mjestima u grobljima
kad je kršćanstvo postajalo, naravno, religija sa pravom javnosti, da tako kažemo, jel tako? Ali u svakom slučaju je zanimljivo da su se i drugi pokojnici sahranjivali ili pokapali oko groba toga pokojnika kao jedan krug, kao krug prijatelja, kao osobu od koje žele nešto naučiti ili čuti. Na koncu povezanost, jel tako, sa onima koji su otišli ispred nas, jest kroz molitvu toliko izražena. Ne samo sentiment. Možda bi neko rekao, pa svi sveti su sentiment, cvijeće, lampioni, ne znam, tako dalje. Ali jest točno, pa ljudi su i na koncu ne samo ono hladna, racionalna bića, nego i sentimentalni. Pa evo, pogotovo u ove dane, ja bih rekao, taj znak pažnje, svijeća ili cvijeće, već pohod grobu, jel tako, nije samo nekakav izvanski znak, nego znak u istinu izražaja vjere. Da se možemo u molitvi povezati s onima koji su... Ali zanimljivo je i to, evo, i naravno i kaže se i od strane crkve, i možemo to i pročitati u konačnici, mi danas molimo za sve svete i blažene, poznate i nepoznate. Pa evo, ja se sjećam kao mali, govorili su mi u obitelji, danas nema veselja, nema pjesme, jer sjećamo se fičo onih kojih više nema. Zapravo mene sad zanima, to stvarno nikada nikoga nisam pitao, upravo niti jednog velečasnog svećenika, što je na današnji dan zabranjeno? Ima li nešto što je zabranjeno, što nije prikladno, što nam možda ne bi trebali zapravo činiti, raditi na današnji dan? Ma, mi to možemo tumačiti na načine, znači ne raditi nekakve fizičke poslove, svetkovati i tako dalje. Zapravo, zabranjeno. Možda bismo mogli to pitanje preformulirati što je dopušteno. Aha, može. Aj, možemo. Hajde, tako. A to je dopušteno je moliti, dopušteno je posjećivati grobove i tako dalje. Na koncu kažu da, jel da, se čovjekova duša puni baš zapravo takvim načinima izražavanja. To su milosti koje mi isto također dobivamo od naših pokojnika. Mogli bismo reći, aha, prazan grob, mramor, ne znam što sve ne i tako dalje, već kako ćemo to definirati u svakom slučaju, ali zabranjeno. Pa ne bi trebalo biti ništa zabranjeno u smislu da je sada nešto propisano, nego dopušteno ti je, omogućeno ti je toga dana napuniti dušu i milostima, napuniti dušu sjećanjima. I na koncu nama ostaje da preko molitve ili euharistijske žrtve, ali tako mi se, zahvalimo pokojnicima za ono što su nam namrli. Znate, nekada ljudi na sprovodu kažu neki da ljudi plaću ne zbog pokojnika, nego zbog sebe. Možemo i to tako tumačiti. Zašto? Možda neki osjećaju da nisu dovoljno pružili svome ocu, svoje majci, ne znam kome se radi, svejedno ko je pokojnik, jel tako? Pa onda na ovaj način izražavaju žaljenje, ali možda možemo reći i obećanje na neki način, kontinuitet. Ne rastati se, nego ostati u zajedništvu. Eto, ja bih to tako rekao kroz molitvu i svetost. Zanimljivo. Ali ipak ne možemo ignorirati i činjenicu da prije svetkovine svih svetih, evo, noć prije sjećanja na sve svete, blažene, poznate i nepoznate, došla nam je putem medija i ona takozvana noć vještica. Došao nam je taj Halloween. Mnogi ljudi to, eto, slave, namjerno ću reći, žargonski, iz fore. Fora je, eto, dubiti bundevu, fora je stavljati nekakvu svijeću u tu bundevu, nekakve partije, praviti to izraženo i po noćnom životu i u Hrvatskoj, evo i u Bosni i Hercegovini. Također, pozdravljam i gledatelje koji nas prate putem radio televizije Herceg Bosne. Pa zapravo, pročitao sam i čuo da i postoji nekakav dekalog protiv noći vještica, da postoji ipak nekakvo mišljenje o tome. Isto tako i da jako puno župa u Hrvatskoj Halloween organizira baš protiv, ono, ostanimo svoji, a ne prihvaćati sve sa zapada. Jer Halloween nema veze sa našom tradicijom, ili? Da, nema sigurno veze s našom tradicijom, pogotovo sa hrvatskom
kulturom uopće i načinom ponašanja, to je na koncu poganski, keltski nekakav, jel tako, običaj. No, vidite sad ovo. Možda bi se mogli evo tu foru Halloweena, interpretirati sa dvije razine. Ja ovako govorim jednostavnim rječnikom i jednostavnim, odnosno razumljivim, nadam se, vjernicima ili gledateljima, slušateljima. Sa dvije razine možda. Vidite ovo, zabava, ljudi vole zabavu, znate. No zabava uvijek treba imati svoj smisao, odnosno treba imati jednu jasnu poruku. Uh-huh. Pa će neko reći, pa mi se samo zabavljamo. Jel tako, pogotovo mladi. Ok, pa mladi mi dobro se zabavljaju, pa i koji odraslima, naravno. Ali ako ona besadržana poruka ili nema smisla i završava se u nekom trenutku, u nekakvom nedorečenom cilju ili nekom... No, zombi i duhovi i ostalo, mislim... To može biti zabava. No, to može biti i prakticiranje, nekakvo okultno možda prakticiranje, jel tako, nekakvih običaja koji nisu vlastiti ni kršćanstvu, a naravno ni našoj hrvatskoj tradiciji ili našoj kulturi. Da, u razgovoru sa mladima oni često kažu, pa znate, pa to je samo zabava, pa to je samo ovako kao nekakva fora. Da, zabava kad kada može prijeći, kao što znademo, i u ovisnost, jel tako? Jel da? Pa da ljudi prakticiraju kakve zabave ili susret i tako dalje, i postane im to normalan način ponašanja, normalan način razmišljanja. Ja bi, evo, možda bi ja to tako protumačio. Kažu, ima dekalog, dobro ste rekli, jer to zapravo ta nekakva tradicija koja se sada uvodi kod nas, tradicija, ako tako možemo reći, način ponašanja, Halloween je zapravo, teško je naći onako možda i pravu granicu između kršćanskog shvaćanja smrti, pojma smrti, jel tako, i tog Halloweena. Ja osobno smatram da ukoliko se čovjek približava nečemu nepoznatom, znate, nečemu što nije jasno definirano, katkada postaje rob ili ovisnik o tome. Katkada postaje. Zapravo, koliko je važno da evo i bake, i djedovi, i prabake, i pradjedovi, a u konačnici sami evo i vjeroučitelji i svi vi svećenici usmjerite sve te mlade ljude koji su često zapravo krivo informirani. Ne možemo mi kriviti niti jednog mladog čovjeka kada im se nameće agresivnim kampanjama, agresivnim porukama putem društvenih mreža. Naravno, dobar dio toga danas već i radi umjetna inteligencija, što također malo ljudi zna, da je odjednom sve ono što nas određuje kao pripadnike hrvatskog naroda, kao narod koji ima svoju povijest, svoju kulturu, svoju vjersku pripadnost, želi se jednostavno izbrisati. I želi se napraviti valjda da svi vjerujemo u ništa i da svi valjda slavimo nekakve ili zabave koje upravo i sami, što ste rekli, nemaju nikakvu poruku. Nemaju nikakvu dobru, što će ti nakon noći vješti, to neki kažu idemo dozivati duhove. Mislim, to meni ravno, mene podsjeća na sotonu, na đavla, na egzorcizam. Mene te takve stvari, kada mi to netko kaže, to se mogu sjetiti svoje pokojne vjeroučiteljice, gospođe Katice, koja je bila stvarno krasna vjeroučiteljica, i ona je nas kao djecu tada još u osnovnoj školi puno stvari upravo naučila da se ne trebamo stiditi sebe i onoga što smo mi. Da. Ma vidite, mi kažemo mladi ljudi su, jel da, povodljivi i tako dalje. No, nije to samo vlastitost mladih ljudi, jel tako, nego i drugi ljudi, jel tako, odnosno i odrasli, koji u različitim trenucima svoga života žele nešto ostvariti, nekakve nedosanjene snove. Naprimjer, recimo, kad gledamo neke filmove i tako dalje, jel da, uvijek su glumci mladi, lijepi, zgodni, bogati, ne znam što sve ne i tako dalje. Rijetko se kada govori o onom smislu života, a to je
kao na gori blaženstva, blaženi što ste dobri, što ste u miru, blaženi oni koji tuguju i tako dalje, ne koji bez razloga tuguju. Jednostavno, uvlači se jedna kultura, sve mora biti high life, sve je super, sve je... Da, svi su lijepi, svi su divni, svi voze vrhunske automobile, žive u vilama od 500 kvadrata sa bazenima. Mislim, gdje realno? Da. To je nažalost jedna kultura kojoj su podložni i mladi, bome i odrasli. Kad vidite vi, na primjer, recimo, velike zidove, jel tako, sa kamerama i dogama, možete misliti što je iza toga. Nisam ja protiv toga, ali samo psihološki gledano, što se krije iza toga. Tako da, jednostavno, samo život, ono, možda sebični, samo za sebe, šta me briga za druge. Ja sam ostvario neke svoje planove, ciljeve, ideale, biti bogat, biti, ne znam, ugledan i tako dalje. Možda se mladima slabo nudi i kroz obiteljski odgoj se slabo nudi tradicija. Ja ne znam kad obitelji imaju vremena razgovarati o nekim važnim temama u obitelji. Na primjer, recimo, ja pitam mladence, kad dolaze, kako ti se baka prezivala? Kaže, pa ne znam. Pa odakle ti baka rodom ili djed nije? Pa da, pa jo, dobro, sad znam odakle, kaže, jel tako? Neki ne znaju to. Čekaj, kako ti ne znaš svoje porijeklo i tako dalje? Ili kod pokojnika. Ne znaju kako se prezivala, ne znam, mamina mama ili i tako da. Pa... To su stvari koje se događaju, da. Mi smo pomalo izgubili tradiciju razgovora o obiteljima, tradiciju jednog pozitivnog govora. Za stolom se uvijek govore pozitivne stvari. Ne ono uljepšavanje, nego jednostavno primjeren govor za stolom. Mi kažemo... Nedjeljni ručak. Da, Euharistija nastavlja u obitelji. Jel tako? Misa se nastavlja u obitelji za obiteljskim stolom, jel tako? Na koji način u podjeli tih zajedničkih dobara koja su potrebna da jedna obitelj raste. Između ostaloga, to duhovno dobro, o njemu se malo govori. To nije popularno, nije vidljivo. Nije vidljivo. Ali ipak ljudi prepoznaju koliko god nam nameću. Jer uistinu je vrlo lako manipulirati sa društvenim medijima, vrlo lako je manipulirati, platiti plaćeni oglas, prikriveno oglašavanje, subliminalne poruke i onda oni manipuliraju, jadni ljudi misle da to većina zapravo želi. Ali mi kad pogledamo evo i na društvenim mrežama, tu se praktički istih možda 500-tinjak profila ili ti botova, što ja volim često reći na Facebooku, pljuju apsolutno sve vezano i za Hrvatsku, i za vjeru, naravno, jer često svi ti takvi, pod navodnicima, protivnici uglavnom povezuju Hrvatsku i vjeru, to jest vjeru i Hrvatsku. Da. Jer, biti Hrvatski je katolik, je li tako? Da. Ali, na primjer, mi imamo inicijative na razni naše nadbiskupije, naravno domovinske crkve, tako, križni put za mlade, ne znam, brašni susreti za odrasle. Evo sad ćemo slaviti nedjelju brašnih jubileja, uskoro, je li tako, 10. Ali mladi su u posljednjih nekoliko godina dosta probudili. Mi kad pogledamo i okupljanje mladih, u porastu je. Pa, jest, da. Vidite ovo sada. Sadržaj koji mi nudimo nije uvijek tako privlačan, nego mladi bi možda ili neki drugi bi htjeli nekakve egzibicije. To i Papa Franjo govori, nemojte biti previše aktivisti svećenicima. Nemojte biti previše aktivisti. 100 projekata, 100 stvari koje započnemo pa ne dovršimo do kraja, pa onda svećeni koji naslijedi, njemu se to ne sviđa. Tako. Ima tu, naravno, puno poteškoća, ali u svakom slučaju ja vidim da se mladima nude kvalitetni sadržaji gdje se oni mogu ostvariti. Na primjer, recimo, ja dok sam bio onako malo mlađan da sam išao na te križni put sa mladima, pa ispovjedi. Pa to da se čovjek začudi koliko to taj mladi čovjek želi otvoriti prije svega svoju dušu, osjeća svoju grešnost. Ja kažem, čekaj, a svetost? Pa, nisam o tome razmišljao. Pa svetost može biti privlačna ljudima, ali tako? Nije svetost ono smrknuta faca, nego zauzeto za zajednicu u kojoj živiš. Da, ali ispada ono, joj, samo ozbiljna, samo nešto. Da, ko kip na oltaru, jel tako, i na nekom. Ma nije to svetost. Ili ono isto, baš kao... Svetost je izazov, nek među. Podem u crkvu, na svetu misu, evo, ja, supruga i dvoje djecu, i sad, naravno, djeca onako,
Ja kažem, pa pusti daju crkvi su, pa ne moraju biti, pa nisu došli na sahranu. Nego, ipak treba i biti nekakva radost. Evo, ja sam to barem tako doživljavao. Mi smo bili sretni. Meni je bila zanimljiva moja župa u kojoj sam bio, Svetih Čirila i Metoda, još u Divaltovoj, u Osijeku. Vi se jako dobro sjećate župe koja je bila nekadašnja kuća. I onda smo bili kod bunara, mi mlađi, lijepo se pjevalo, sviralo. Meni je upravo iz tih nekih teških 90-ih godina ostalo lijepo sjećanje na svetu misu, koja može biti pozitivna, može biti vedra. I nikada nismo izlazili negativni i tužni. Da. Na koncu, navite ovo sada, kad, evo sad, sjetili ste me sa Cirilom misije. Misije je specifično područje. Mm-hmm. Jel da, najviše evanđelja na jedan prihvatljiv način tom narodu i toj kulturi, jel tako? Pa vidimo, pone malo bubnjevi, malo hodaju, šetaju, da, da. Tamo misa. A zapravo, misa nije zabava, naravno, u smislu idemo se zabaviti. Ali zašto ne bismo razmišljali pozitivno? Jel' tako? Idemo se opustiti na svetoj misiji. Naprimjer, recimo, dječica tamo hodaju po crkvi, neko hodaju, puste vi njih. Onda stari to znaju, možda malo djecu krotiti. Da. Pusti ga. Uh-huh. Pa tako dijete kod obiteljskog stola isto, jel' tako? On ima svoj način zabave, rekli bismo, ili ono što je njemu razumljivo i prihvatljivo, to dijete uzima, jel' tako? Ne možeš mu nametnuti, kao u hranu, ne znam. Ali ipak i danas traje borba između dobra i zla. Pojedinci će nama i ovu današnju emisiju zasigurno možda gledati poprijeko, možda će prebaciti program, možda su već i prebacili program, ali mi zapravo trebamo braniti i zagovarati ono što mi jesmo, kao narod stoljećima. Ali ono što mene iznenađuje, kod evo i nekih mojih vršnjaka i tako dalje, i majke, i očevi, i bake, i djedovi, praktički svi su im prakticirali vjeru. Sjećam ih se i primali smo zajednički i svete sakramente. Ali odjednom, kada gledam ih i na društvenim mrežama, oni su počeli sramiti, stiditi svoje vjere. Zapravo, što se tu događa? Kažu ono, joj, otišla je ovca, izgubio si ovcu, vrati ovcu svom stadu. Kako tim ljudima pomoći? Kako možda i mi, vjernici koji jesmo, nemojmo to tako reći, unutar svojih vlastitih obitelji, pomoći da se oni vrate na nekakav put na kojemu su bili prije možda 10 ili 15 ili 20 godina? Da, to je jedna problematika, sigurno vrlo ozbiljna. Gledajući u našoj domovini, možda onako, neću reći napade na vjernike ili napade na oni koji vjeruju, koji žele svoju vjeru na neki način, evo, svjedočiti na svoj način, tako dalje, ili shvaćaju tu pripadnost crkvi, tradiciji našega naroda. Ali vidite ovo sada, znam ovako reći mladima u razgovoru, zašto ne bi mogao ti reći da si vjernik? Na nogometnom igralištu, ja volim popratiti nogometnu utakmicu, idem tamo, to je tako dok bude sam bio. Svega, pa da, pa dobro. Ali, pa čekaj, pa ti si vjernik i na igralištu, je li tako? To znači, nemoj praviti skandale, nemoj tamo se tuči, nemoj suca, sucu psovati. Ili bar smanji. Da, ali onda mi kažu, pa nismo u crkvi. Kao, crkva je privilegirano mjesto gdje moraš biti ono sasvim čist, bezgrešan, a već izvan prostora crkve manje. I ovako znam reći ljudima, cintor, odnosno crkveno dvorište, tako bi kajemo cintor. Ja to ima to latinsko korijena, cimeterijum, ali groblje. U svakom slučaju, ja kajem, čekajte, pa je to isto liturgijski prostor? Je tako? Kao ono kad uđeš u neće dvorište. Ti si ušao, nisi ušao u dvorište, ti si već ušao u kuću, odnosno u intimu te obitelji. Jer i dvorište je kod nas, po našem shvaćanju, jedan prostor koji pripada jednoj obitelji. Mm-hmm. Je li tako? I mi smo se kao djeca tako vrlo ugodno osjećali u dvorište danas. Toga više. Ovo ste me podsjetili, da, to sam puno puta čuo u svom životu. Ajde, pusti me, nismo u crkvi, da. Da. Ali ipak vjera, ljubav i domovina simboliziraju naš narod i našu povezanost evo, kroz stoljeća sa Rimokatoličkom crkvom. I zašto se zapravo upravo u današnje doba nekakve navodne slobode i to
namjerno stavljam pod navodnike, demokracije, slobode govora, sve češće napada upravo onu tihu većinu koji su vjernici u Hrvatskoj državi, a onu glasnu manjinu koja ne drži do tradicije, općenito do tradicije onoga što Hrvatska kao država i hrvatski narod je, odjednom zagovara i stavlja ih se apsolutno u prvi plan. Jer odjednom ispada da smo za neke, pa evo tako i u konačnici ovoj emisiji Pleter su hrvatski simboli, hrvatska povijest je prikazana i kroz sve ovo što se vrti na televizijskom prijemniku kojega imamo u studiju. Zatucan si. Ti si zaostao. Ti si zatucan. Čemu takve stvari? Ma, dobro ste rekli, vidite, sada je ta naša hrvatska povijest koja je natopljena i znojem i suzama i krvlju i tako dalje, jel da, se nažalost interpretira na različite načine. I do ljudi, pa ne samo mladih, nego i starijih i tako dalje, dolaze uvijek nekakve poruke, trebamo se osjećati manje vrijednima, jer smo Hrvati, jer nas je netko proglasio nekakvim nepodobnim narodom, neobičnim narodom i tako dalje. Ali pogledajte, hrvatska povijest naravno seže tamo od dolaska naravno na ove prostore, uvijek je povezana, rekli bismo, sa crkvom i tako dalje. Na koncu dobili smo i jedan počasni naziv da smo preziđe zapadnog kršćanstva. Da. A trebamo biti na to ponosni. Možda se malo i u obitelji govori, neću reći da mi smo Hrvati, nego vidite, ja volim tradiciju hrvatsku, bez obzira iz kojega kraja dolazi. Naravno, ja sam baš Slavonac porijeklom, pa volim onda slavonsku tradiciju. I sad neću reklamirati jednu muško-vijačku skupinu u kojoj ja pjevam. Pjevaju se ne samo narodne pjesme, rekli bismo, nego se pjevaju svete. Mi sudjelujemo na blagoslovu adventskog vijenca, sudjelujemo na adventu u našoj općini. Neki ljudi kažu, pa šta sad ti to treba, šta ti je to? Kao ti kao svećenik, zašto bi sad ti trebao pjevati u takoj nekoj... A što vi kažete? Pa ja sam oduševljen. Uh-huh. Ja volim svoj narod. Da. Ja volim svoj narod. Da, jer to je zanimljivo što ste sada spomenuli iz razloga zašto je postalo onako uvriježeno, a šta će ti to? Da, da, a kakve ti to koristi imaš? A zašto bi ti sada to tamo? Zašto bi ti ovo vamo? Odakle nama to odjednom? Mislim, odjednom sve ono što je bilo ono, aktivnost ovako, onako sve se gleda nekakva računica. Kakva korist? Da. Pa, nisam baš upoznat s tim, ni u Bibliji da piše da se treba konstantno gledat nekakva korist, nekakva materijalna dobra. Ajde, ti ćeš tamo pjevat, koliko će ti platit? Ti ideš tamo na promociju knjige, a koliko ćeš dobiti novaca zato što si otišao tamo? Odjednom sve, daj. Da, to pomalo nekako koristoljublje dolazi često puta do izražaja. I ja bih možda mogao reći dalje, iš korak dalje, ignoriranje važnih stvari ili važnih trenutaka, važnih događaja ili događaja koji ostavljaju iza sebe jedan snažni trag ili snažnu poruku. Mm-hmm. Naprimjer, sad spomenuli pisanje knjiga, možda njegovanje tradicije, kulture svoga naroda itd. Mi to kažemo, pa to više nema smisla, to je nešto što je zastarjelo. A nije zastarjelo. Je li tako? Zastarjelo je onda, kaže, čovjek je vječno mlad, je li tako? Pa zašto bi neki onda običaj zastarjeli? Tako je. Je li tako? Zašto bi zastarjeli? Jednostavno, mi im dajemo važnost i svježinu i, evo, na neki način jedno novo ruho. Uh-huh. Tako da, možda, nećem reći baš da nije popularno biti vjernik u Hrvatskoj, ali ja to mladima često znam reći na ispovjedi. Kakav si đak u školi? Pa kaže, pa dobro sam tamo. Slušaj, trebaš završiti školu. Mi trebamo pametnih ljudi, sposobnih. Pa znate, ja nisam baš odlikaš, neću biti ne znam koga, nekoga zanimljivoga zanimanja. Mm-hmm. Čuj, bez
to mi danas vidimo u Hrvatskoj, da nam nedostaju nekakva zanimanja. Strukovna isto, da. Da, i to da. Jel tako? Ljudi koji se bave nekakvim osnovnim poslovima, djelatnostima, nedostaje nam. Pa vidite, mi ne možemo bez toga. Tako, ne možemo bez jednog majstora koji će nam spojiti vodu. Jel tako? Danas je voda. Nema vodoinstalateri, električari, zidari. Da. Ispada, pa i oni već sad praktički mogu zarađivati i neki zarađuju više od doktora, jer znaju raditi svoj posao. Ali govorili su u to vrijeme, to je zastarjelo. Pa evo, možemo i to tako reći da je zastarjelo biti zidar. Pa to će valjda isto roboti raditi, nekakva umjetna inteligencija. I svećenik je zastarjelo. Da, ja se znam našaliti da je život svećenički težak. Onda oni kažu, pa šta vama fali, pa kao svećenici. Ja kažem, a zašto ti nisi bio? Pa kaže, nisam o tome tako razmišljao. Ali u svakom slučaju, da se vratimo na početak, a to je, vidite, biti svjedok. Mi imamo možda katkada strah od toga kakav sam ja svjedok. Kako ja mogu svjedočiti? Kako ja mogu biti, ne znam, primjeren građanin, kršćanin i tako dalje, tako dalje. Znam reći, možda je usporedba šepa, ali evo, znam reći, pa i za savjesnog vozača propucani znak, prometni znak, nešto znači. Iako je i savijen, iako je možda bačen na cestu, upozorava savjesnog vozača tako da može se prilagoditi, naravno, uvjetima na cesti i imati sigurnu vožnju. Kažu da su mladi ljudi ranjivi i oni često puta se osjećaju nesposobnima svjedočiti, njihova riječ se ne uvažava. Ma uvažava se. Kako se ne uvažava? Kad mi pitamo mlade na koji način želite da evo, komuniciramo, surađujemo, da dadete jedan doprinos svojoj zajednici, ima jako dobrih ideja. Ja sam tu zadovoljan. Znate, masovnost možda je povezana sa ono euforijom, znate, idemo svi. Neko se nađe u nekakvoj skupini kojoj ne pripada po svom opredjeljenju, je li tako? I to su svi, pa idem i ja. Ali to splasne, to nestane. Tako je. Ali evo, koliko je upravo uloga naših starijih, jer gleda nas dosta starijih gledatelja koji su i majke i očevi i bake i djedovi, važna jer činjenica je da se u našoj tradiciji naši običaj i upravo ono što mi jesmo prenosi s koljena na koljeno. I same bake i djedovi zapravo su upravo ti koji kažu u nedjelju kada dođeš i ako dođeš kod njih na ručak, jeste bili na svetoj misi, pa onda dođeš za stol, jesi se pomolio, jesi se pomolila. Koliko su upravo evo, ti takvi primjeri, baš ono moram priznati, s koljena na koljeno koji se prenose evo, u ovom konkretnom primjeru, važni da i svi naši zapravo evo, stariji sugrađani, bake, djedovi, prabake, pradjedovi, kažu. Evo i moja pokojna baka koja je umrla prošli mjesec, ona je rekla, ja molim za vas. To su nekakve stvari koje su meni onako kao mladom čovjeku uvijek onako bile, davali su ti nekakvu snagu. Gledala je tvoje emisije na televiziji, nije ništa propuštala, veselila se tvom uspjehu. Koliko je upravo taj dio priče važan i da svi naši evo, stariji gledatelji shvate koliko oni, još bez obzira što su u mirovini, mogu uistinu dobra učiniti za svoje najbliže, pa i one možda malo dalje. Da, dok ste to tako lijepo izlagali o bakama i djedovima, ja prije svega moram da imam jedno lijepo iskustvo. Baka i djeda, očevog oca nisam upamtio, bio sam dijete kad je umro. Ali u svakom slučaju, bake su nas naučile moliti krunicu, bake su nas naučile moliti neke, rekli bismo, strelovite molitvice. Od moga djeda mama je znala, me naučila jednu molitvicu, anđele moj, kraj mene stoji i raširi svoje desno krilo na moje maleno tilo. Kako je? I kaže, pa to je dječja molitva. Pa da, a ne sjetiš se da si ti samo dijete, jel tako? I Bože si dijete, pa bez obzira koliko imao godina i bio mlad, stari, tako to je. A druga stvar,
na primjer, recimo, bake su na neki način, evo, jedni šutljivi glasnogovornici. Malo ne spojuju, ali tako, šutljivi. Uh-huh. Ili samo zatajni. Zato što ima dosta pjesama o bakama i djedovima, jel tako, koji jednostavno prenose onu čistu, izvornu nekakvu poruku. Znate, ne samo po pitanju vjere i tako dalje, naše tradicije, nego oni nas jednostavno osvježavaju svojim načinom razmišljanja i porukama. Evo, ja sam vam se rekao za tu molitvicu. Ima, naravno, i drugih izreka, jel tako, koje su baki i djedove ostavile. Pa se sjetim, aha, to bi rekao moj džedo ili moja baka. Ili, jel tako, to bi rekao, ne znam, susjed, kako mi kažemo, komšija, jel tako, ovaj susjed. Ima ti snažnih poruka. Naprimjer, recimo, podjela dobara. Sjećam se, evo, iz djetinjstva, kad su rodili nekome kruške ili petrovke, jabuke, odmah ide od njih djeci, jel tako, u komšijskoj djeci. Mm-hmm. Tako mi kažemo, ja sam iz sela. Znači, djeca i po tome pamte, jel tako, taj znak pažnje. Mi danas mislimo, svi imaju sve, pa nikome više ništa ne nedostaje. Ali nisu pitanje bile samo jabuke, nego pitanje bila, ovaj, jel tako, ta želja te starice od toga starca da ubere, pokupi, stavi u košaru i donese. To je velika stvar. Ništa zapravo i ta starica od tebe ne traži, nego čašicu razgovora. To je to. Lijepo pozdraviti, pristojno. Da. Ili recimo razgovori ovaj u večernjim zimskim satima, jel tako, ja se toga sjećam kao dijete, jel tako, naravno, kraj otvorenih vrata od šporeta, od štenjaka. Šporeta, da. Sjećam se. Pa one popucale ringle onako gore, pa tu malo... Ali to je bilo najtoplije. Da, svjetlost izbije. I onda se tako pričalo. Mm-hmm. Pričali su stari, mi smo djeca slušali. Nekada su pričali neobične priče pa smo se bojali, jel tako? Ali u svakom slučaju ne smijemo zanemariti veliku, veliku ulogu djedova i baka. Oni nam bude sentiment. Namjerno jesam upravo spomenuo. To je, i često se evo kada gledamo cjelokupni medijski prostor u Hrvatskoj, neke uistinu važne poruke o kojima mi danas pričamo su odjednom nestale. Ali krivi su i svi oni koji ne žele o tome pričati jer se srame onoga što oni jesu. Pa zašto bi se ja sramio onoga što ja jesam? Jer u konačnici mi zapravo trebamo prihvatiti, barem ja to tako shvaćam, a vi ipak znate puno bolje, ono što mi jesmo. Kako ja mogu lakše prihvatiti američku tradiciju, zemlje u kojoj velika i ogromna većina hrvatskog naroda nije nikada bila, niti će ikada biti, i onda da favoriziraju više ono tamo iz uistinu daleke zemlje nego li ono što im je tu, što im je na dohvat ruke, što mogu otići, posvjedočiti, uvjeriti se, porazgovarati i čemu su u konačnici svjedočile i njihove bake i djedovi, majke i očevi. Kažu da, sad smo posjetili na uvoz i izvoz, jel tako, hrane nekih dobara. Kažu da ima, jel tako, ima carina, pa sanitetski pregled, pa sve to. A kroz koji filter prolaze takve poruke kao što je... Ovo je zanimljivo što ste rekli, ovo još nisam čuo. Da, kroz koji filter to sve prolazi što nama dolazi sa zapada, da. I to kažu, pa to je sve kao normalno, šta sad mi... Kao mi smo sami u sebi dostatni. Sve kako si član jedne obitelji, onda ne participiraš samo dobra te obitelji, nego i nadanja, strahove, žalosti. Sve je to dio života jedne obitelji. Mi bismo htjeli samo kao, joj, pa oni 90. godina, mi ćemo biti ko Švicarska. Dobro, sad smo gdje jesmo. Pa. Ali da vam kažem nešto. Ako ti voliš svoju domovinu, onda ćeš dati jedan svoj doprinos za svoju domovinu. Na bilo kojoj razini. A ne gledat kako da uzmeš sve pa, dobro, od domovine. To je, ili kad ono si kažu, ma to ništa kod nas ne valja. Ma čekaj. A jesi bio gdje dalje? Jesi vidio kako je dalje? U obredima Velikoga petka ili u nekim mislim obrascima molimo za voditelje država. Pa jel ti moliš za našega predsjednika premijera? Može biti premijerka, predsjednica, nije bitno, nevažno je osoba, tako. Jel ti moliš za njega? Pa kao što će moliti? Pa čekaj, ako si vjernik,
Bilo ono da ti dara duh pamet rasvijetli, to je meni uvijek baka govorila. Da. Ajde Fičo, da ti dara duh pamet rasvijetli, pa eto ja kažem, ajde valjda, valjda hoće baku. Ali, evo, spomenuli smo i predsjednika i naravno i političare i premijera i tako dalje. Nevažna su imena, govorimo i o ulozi, o funkciji. Naravno, često upravo i u tom društveno-političkom životu Hrvatske, a i u konačnici evo imamo i gledatelje koji su i pripadnici drugih vjerskih zajednica. Kakvi su odnosi Rimokatoličke crkve u Hrvatskoj sa drugim vjerskim zajednicama? Mislim, imamo li nekakvu okej suradnju? Što se zapravo tu događa? Da, ima tu lijepih ekumenskih inicijativa, naravno. Pa i Papa Franjo je htio da Hrvatska bude most jedan prema ekumenizmu, odnosno prema istočnim crkvama. Dakle, dalje nije to bez razloga, znate, to je duboka poruka, samo evo, kada možda mi shvaćamo, da ćete način je tumačimo. A u svakom slučaju, dobri su odnosi. Vidite ovo sada, ja sam za vrijeme Domovinskog rata bio ratelj Caritasa. Pa su, naravno, ta humanitarna pomoć koja je dolazila, karitativna pomoć koja je dolazila iz inozemstva, bila je podijeljena i drugima. U našim strukturama radili pravoslavci i muslimani. To je činjenica, ne izmišljam, naravno. A ovaj, i na primjer, recimo, stanovništvo koje je ostalo na okupiranom području, vjerujem, tako mi kažem na okupiranom području, tako, vjerujem da su oni tražili načina kako kvalitetno komunicirati. To su bila sigurno teška vremena. Da, i bili su organizirani tada susreti, nekakve tržnice, one pijace u to vrijeme. To da. Ili ekumenski susjeti na nadbiskupijskoj razini, na posjetu u Osijeku. Zanimljivo ću raditi kršćanskih crkava, naravno i pravoslavni ili već evangeličke i tako dalje. Pa ja bih rekao, znate, u jednom susjetu ne možemo sve izreći. I susjet je potrebno da bismo se bolje upoznali. Uh-huh. Da bismo mogli izreći evo, neka svoja mišljenja, stavove i tako dalje. Ovih dana se slavi dani reformacije. Uh-huh. Vidite koliko se potrošilo vremena i tako dalje, način, ne znam, da bi se uspostavio jedan kvalitetan odnos sa svim, rekli bismo, monoteističkim religijama, pa i sa muslimanima, i sa židovima i tako dalje. Postoje različite susjeti na koncu, pa i Papa Ivan Pavao II. Jel tako, je baš puno pažnje posvećivao. On je, da. Eto, susretu sa drugim vjerskim zajednicama, vođama i tako dalje. Ali u svakom slučaju, dijalog je potreban, bez toga se ne može uopće govoriti o nekakvom zajedništvu, čvršem zajedništvu. I mislim da smo mi u Hrvatskoj dosta po tom pitanju osvješteni na koncu. Mi smo i među prvim državama u svijetu priznali i muslimane kao vjernike, jel tako, davnih tamo 800. godina, jel tako, Hrvatski sabor priznaje, evo muslimani, židovi i tako dalje, jel da. Mi tu prednjačimo. Samo... Mi smo zapravo, koliko god nam nameću, mi smo upravo ti koji smo, koji nismo isključivi. Da. A često govore, oni su isključivi. A onda njima, ja volim reći nekima, takvima, pojedincima, ok, ajde uzmite nešto, pročitajte. Ajde, malo pogledajte povijest, malo proučite što, kako i gdje. Pa evo, sami ste svjedočili, evo spomenuli ste u istinu najizazovnijem vremenu za Hrvatsku državu, vi ste bili ravnatelj Crvenog križa. Caritasa. Caritasa, ispričavam se. Ravnatelj Caritasa. I to vrijeme koje ste vi prošli, kada vi danas, evo, usporedite s ovim današnjim vremenom, vi ne biste bili... kao Caritas, da ste gledali i da ste brojali krvna zrnca, da ste gledali tko je crn, tko je plav, tko je žut, tko je ovakav, tko je onakav. Vi ste pomagali svima. Nekada su znali, znate, nama ravnateljima imati seminare, edukacije, tako, na nacionalnoj razini, gosti ili prijatelji koji su dolazili iz inozemstva, Italije, Njemačke, tako dalje. Sjećam se jednog susreta u biskupskom dvoru, dok je biskup Ćiril još bio diocezanski biskup, a već nadbiskup Marin bio pomoćni biskup, jedna delegacija iz Engleske. Oni su došli se upoznati, ali već su imali
pomalo nekakve predrasude o nama Hrvatima. Čuli su da smo mi ovakav narod, ako sada ne spominjem, da dobro, kao mi smo ti koji su neprijatelji naroda, dobro. A kažem, biskup Ćiril, pa pogledajte vi samo slavonsku nošnju. Bogata nošnja, nema ni jednog znaka, ni puške, ni nikakvo oružje, ni noža nema i tako dalje. Pa mislim, znači, otvoren taj duh. Pogledajte, a mi se nalazimo na jednom izvanrednom području, kao u Mezopotamiji, tri rijeke, Dunav, Sava, Drava i tako dalje. Pa što kažu, širok Dunav, ravan Srem. Mi smo takvi ljudi. I oni koji dolaze u Slavoniju tako i živjeti pomalo, poprimaju, imaju neki pjesak, neću reklamirati pjevače, koji kažu, jel tako, krv dalmatinska, a duša slavonska. A duša slavonska. Pa eto, to je. Točno. Da. Točno. I ja mislim da je to obilježje našeg naroda, baš upravo ta otvorenost prema svima. Da. Mislim da je to obilježje. Spomenuli smo evo i Caritas i to u istinu izazovno vrijeme i domovinski obrambeni rat. Naime, i u ovom mjesecu se prisjećamo Vukovara i žrtve naših branitelja i Vukovara i Škabrnje. Koliko je važno evo da iskustvo i Vukovara i Škabrnje, upravo naša vjera, bude tu da i dalje učimo sve one koji dolaze kako sačuvati vjeru, kako ostati čovjek, kako vjerovati. Jer velika većina naših branitelja i braniteljica se uzdala u svetu krunicu, držala je krunicu, imala je krunicu, molili su se ljudi, nisi imao puno drugog izbora osim moliti se dragom Bogu i onda daleko, daleko nad moćnijeg neprijatelja pobijediti. Pa svatko tko je iole pošten, reći će, pa to je morala biti nekakva pomoć od gore. Da, da. Da, svakako Vukovar, Škabrnja i sva mjesta stradanja imaju posebno poštovanje. I naši biskupi sigurno tome daju jednu određenu značaj i težinu, jel tako? Naši sad biskupi Đakovački, jel tako, Osječki, monsignor Đuro i monsignor Srakić i tako dalje, naglašavaju baš upravo da je to spomen hodočašće Vukovar. Znači, to nije nekakav miting u smislu idemo, mi sad ćemo, rulja nekakva bezlična i besadržajna nekakva skupina ljudi. Ne. Spomen hodočašće. Hodočastiti. A znademo da kad idemo na hodočašće, da želimo prije svega zahvaliti kao kad idemo na Marijansko hodočašća, ali želimo i dobiti milosti. Želimo napuniti dušu. Ja sam redoviti sudionik kolone sjećanja, odnosno spomenih hodočašća u Vukovaru. Nisam čuo nikakve nepomirljive tonove ili tonove osvete. Mi ćemo... Ne. Nego jednostavno, to je stvarno dostojanstvena kolona. Da, i nema nikakvih problema. Nema incidenta. Ne. Neki bi to htjeli možda... A toliko puno ljudi. Da, da, da. To je fascinantno. Znači, i mladih ljudi. I mladih ljudi. Pa evo, srednje škole, ne znam, u Osijeku ili već gdje, u Đakovu, i ne znam, organiziraju jedan odlazak mladih u Vukovar. Možda, znate, možda to mlad čovjek neće moći razumjeti u trenutku, trenutak u kojem mu se nalazi, ali će ostati sigurno i kod njega na memoriji ili sjećanje na taj događaj, na žrtvu naravno Vukovara, na ponašanje ljudi koji s pijetetom hodaju, mole, možda tiho razgovaraju i tako dalje. To je zanimljivo vidjeti, pogotovo kad vi vidite različite naše udruge koje su ondje tako prisutne. Taj naš sadržaj mora biti obogaćenje za nekoga tko gleda preko medija, naravno li sudjeluje u toj koloni. Naprimjer, recimo, misa za branitelje, tako, mi župnici imamo prilike na Snježnu gospu 5. kolovoza, tako, imati misu za branitelje. Dok sam ja bio ovdje u Osijeku, Josipova Svišnja, gdje sam bio na Livan, mi kažemo Livana, iako je to svjetno naselje, to smo naučili narodu Livana.
Redovito sam organizirao misu za branitelje i pozivao branitelje. Imam vrlo lijepih iskustava i vjerujem da su kolege... I koliko je važno da upravo ta iskustva, da se ona svjedoče i da se ona prenose mladim generacijama. Pa evo, u konačnici i stradalnička populacija, ne samo ona braniteljska. Da nije bilo, ja sam, evo, i govorim i svoje djeci i onim mlađima, da ja sam evo nekoliko godina svoga života proveo u podrumu, spavao u podrumu. I mi danas gledamo zapravo, joj, jel naše dijete ima televizor u sobi, jel naše dijete ima mobitel, jel naše dijete ima ovo, jel naše dijete ima ono. A mnogi od nas, mladih, u to vrijeme, bez Caritasa, bez pomoći, evo, kako smo imali, stojiš u redu za besplatan kruh, evo, spomenut ću nekadašnju Slobodu, zapravo, koliko je danas život i lakši, s obzirom na ono vrijeme kako je onda bilo, pa mi jesmo danas Švicarska. Koliko god to možda onako ludo izgleda. Ali ja ne vidim danas djecu da spavaju u podrumima. Ja ne vidim ljude da stoje u redu za besplatan kruh i to kolona ljudi, pa onda čekaš da ti dođe onaj kamion i onaj mirišljavi kruh. Sjećam se tih stvarno trenutaka jako dobro. Ili kada je jako puno ljudi, evo vi to znate iz prve ruke, čekalo upravo zahvaljujući Caritasu darove i donacije za Božić, za Uskrs, da bi se mi djeca imali s čime igrati. Da, ima lijepo, joj. Pa vi to... Ja imam još uvijek Lego ploču. Lego, ne reklamiram, ali moram to spomenuti. Da. Mislim da je došla bila donacija ili iz Nizozemske ili Norveške, ne sjećam se točno. Ja još imam sačuvano. Evo. Da. Ma, čujte, u svakom slučaju dobrota u kriznim trenucima uvijek dolazi do izražaja i ona je jača nego prirodna katastrofa. Vidimo u Bosni solidarnost sa Bosnom, sad sa Španjolskom, pa i drugim pogođenim područjima. Ta solidarnost je sigurno velika. No, onako ste mi rekli, jel da, vezano za krunicu i tako dalje, pogledajte da vojnici nose na reverima, odnosno oko vrata ili već gdje su nosili krunicu, to nije zabilježeno u povijesti ratovanja. Uh-huh. Taj vanjski simbol. Nakon hrvatskog vojnika, da. Itko, ja sam evo gledao slike, pokušao sam pronaći na bilo kojem ratištu, netko nosio krunicu. Ne. Evo, ja se toga ne sjećam. Ja isto nisam... A ta krunica, kao što znademo, je, kažu da je krunica evanđelje, skraćeno evanđelje. A ja bih rekao, krunica na vratu našeg branitelja je bila snažna poruka. Mm. To je bila poruka mira i poruka, naravno, obrambenog rata i tako dalje. Kažu, imali smo nedjelju jedno čitanje kako se vraćaju trudnice dojilje iz Babilona, stari, slijepi, hromi i tako dalje. Pa šta oni bi mogli obnoviti svetu zemlju, odnosno Izrael? Kako bi mogli obnoviti? Ali oni su bili motivacija onima koji su bili sposobni da obnove zemlju i da je vrate, jel tako, na jednu zavidnu razinu, tako bih ja rekao. Pa čujte, u svemu tome napredujemo, ja vjerujem, naša domovina blagoslovljena. Ali evo, ali u to vrijeme jesto i teška vremena, imali smo i Franju Kuharića, jako se dobro sjećam, ali evo, imali smo i ono uporište snažno Blaženog Alojzija Stepinca. Pa evo, koliko je važna i danas upravo ta žrtva Alojzija Stepinca, jer i dalje ipak neki nastoje umanjiti značaj Blaženog Alojzija Stepinca, napraviti to da mi nemamo svoje blaženike, da mi kao hrvatski narod valjda nemamo ništa svoje. Sad kad ste mi to govorili, sjetio sam se onoga momenta kad je umro Ivan Pavao II. Kad su vjernici na trgu vikali Subito Santo, Subito Santo, odmah neka bude svetac. U jednom dijelu našeg razgovora sam podsjetio na snažnu ulogu naroda. Glas naroda je tako, Božji je glas, rekli bismo. Mm-hmm. Tako? Mm-hmm. Dobro, vidite ovo sada. Naš narod vjeruje da je Alojzije Stepinac blaženi svetac. To je važno. To je važno. Naprimjer, recimo, kaže, pa zašto papa ne proglasi ga svetim?
To će neki ljudi koji se bave evo tom problematikom, da tako kažem, i tim pitanjima jasnije govoriti, ali ja bih baš upravo to. Imali smo u povijesti crkve izbor svetog Augustina. Je li tako? Za biskupa pa vamo tamo, pa svetog Ambrozija, ne znam, mi sad da ne idem daleko, ali u svakom slučaju, pa nisu nama sveci samo Talijani za uzor, Njemci, pa, ne znam i tako dalje. Zato sam pa ovo namjerno svetaca. Rekao. Tako je. Mi imamo hrvatskih svetaca, tako? I mi mislimo, joj, taj mora biti ono... On mora biti Talijan, on mora biti Njemac. Da, ili bezgreša nekakav. Da. Pa čujte, pa imamo mi, evo sada se govori o beatifikaciji, odnosno o sluzi Božjem biskupu Langu ili nekim drugima. A ne mora biti biskup ili svećenik, može biti i laik Ivan Merz ili neko drugi, je li tako? Bravo. Pa mislim... I upravo mi je drago što smo evo spomenuli ove primjere i na svetkovinu svih svetih, jer evo i sjećamo se tih kojih više nema, drago mi je što smo se prisjetili i Franje Kuhartića, pa, i Alojzija Stepinca. Pa pogledajte našega biskupa Čirila koji je bio u vrijeme, ja neću izdati se da ga treba proglasiti svetim, to će crkva neka kaže. Ali pogledajte jednog biskupa kojega su shvaćali kao narodnog biskupa. Di si Čiro? Da. Pa jednom biskupu, ja sjećam u Zagrebu na svećeničkom tečaju, bilo nas i cijele Jugoslavije, bivše svećenika, znate, tamo prije rata i tako da je. I biskup Čiro kako je volio zapaliti cigaru, pa s njima komunicirao, gdje si Čiro, ovi posljedno, gdje si Čiro, šta ima Čiro? Zašto ne bismo i takvim ljudima mogli gledati uzor? U mnogo čemu, je li tako? A mi mislimo, aha, najbolje onaj koji je tamo od nekog svetaca, ne znam, iz Afrike, nije bitno, čast svima, naravno. Taj bi nam i prihvatljiv svetac. Ili, na primjer, svetac mora biti iz određene katoličke zemlje, iz Poljske. Da. Pa zašto ne bio iz Hrvatske? Zašto, da. To je istini za volju pitanje crkve i tako dalje, pitanje... I evo, za kraj, pošto smo brzo je završila, završava zapravo emisija, brzo je prošlo vrijeme, nisam očekivao da će tako brzo proći. Moram vas pitati, evo, koja je vaša poruka našim gledateljima i koji nas prate i na drugim televizijama, što u Hrvatskoj, što u Bosni i Hercegovini, za upravo kraj ove naše današnje emisije? U svakom slučaju je zanimljiva emisija, zanimljiv razgovor. Ja inače volim tako malo puštenu atmosferu. Poruka, ako smo tako svjesni i značenja ili bogatstva vjere koju imamo, jel tako, kao vjera je dar, pa ga treba tako i cijeniti. Ako malo dopustimo i sentimentu na svi svete ili na dušni dan kad molimo i za dušu u čistilištu, to smo i pomalo i u narodu zaboravili moliti. Dobro? Pa zašto ne bismo dali oduška, rekli bismo, svom sentimentu, nacionalnom identitetu, ako ste vi rekli za ovog gospodina iz Engleske, da se oduševio našim grobljima, mi smo kao djeca se okupljeni na grobljima. Danas možda roditelji nije popularno i da djece idu na sprovode. Pa, ne znam da ste to primijetili, da na sprovodima nema djece. Zašto? Zašto im ne dozvoliti da se povežu sa pokojnicima na način na koji oni to shvaćaju? Kroz molitvu, kroz priče, razgovore i tako dalje. Evo, to bi bila moja poruka. Na koncu, svjetkovina svih svetih je i radosan blagdan. Kad možemo zahvaliti molitvom onima kojima možda za života nismo mogli sve izreći. I koji su nas nešto i naučili. No i za duši naučili, naravno. Hvala vam puno na vašem večerašnjem gostovanju. Poštovane i drage gledateljice i gledatelji, drago mi je što ste nas evo i večeras pratili. Mi se vidimo i sljedeći petak u 20 sati. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja.